38. redovnički dani koji se održavaju u 5 gradova u Hrvatskoj održani su i u Rijeci. Program je započeo svečanim euharistijskim slavljem u crkvi Gospe Lurdske koje je preslavio riječki nadbiskup koadjutor monsignor Mate Uzinić u zajedništvu provincijalnog poglavara Hrvatske Franjevačke provincije Svetog Čirila i Metoda fra Milana Krište, provincijalnog poglavara Hrvatske provincije Družbe Isusove, pater Dalibora Renića i drugih svećenika i redovnika. U propovjedi monsignor Uzinić se osvrnuo na ulomak iz knjige propovjednikove koji govori da prije ili kasnije potamni sunce i svjetlost i mjesec i zvijezde zapravo upozorava na to da prije ili kasnije ostarimo. U većini slučajeva posvećenog života, ali i u crkvi, čini se kako živimo upravo tu stvarnost, rekao je, te u nastavku iz evanđelskog ulomka istaknuo dio u kojem Isus učenicima govori: uzmite k srcu ove riječi, sin čovječi doista ima biti predan ljudima u ruke. Mi smo to što jesmo da bismo njega nasljedovali, a on se nije plašio smrti. On se nije bojao umiranja, nije problem umrijeti. Problem je kako umiremo. Ili to činimo zagledani u sebe, s očajem, bez nade, ili to činimo na Kristov način, umirući služenjem u ljubavi. Govoreći o papinoj poruzi posvećenim osobama u prigodi godine posvećenog života, nadbiskup je naglasio kako je uvijek važno ponovno se na nju vraćati i iz nje izvlačiti pouku kako s Kristom, koji treba biti predan ljudima, umirati. A on kaže da to za vas posvećene osobe, ali ja to jednako tako mogu reći i za mene kao pastira u crkvi, znači izići iz samih sebe i poći na egzistencijalne periferije, to znači i za crkvu u cjelini. Otići u cijeli jedan svijet koji nas svejedno očekuje, krenuti prema njima na Kristov način, znači ne biti prignuti nad sobom, da ostanemo zatvorenici svojih problema, ne dozvoliti da postanemo usidjelice, nego se truditi biti očevi majke. Redovnički dani održavaju se u organizaciji Hrvatske redovničke konferencije u suradnji sa mjesnim biskupijama u Splitu, Dubrovniku, Zagrebu, Rijeci i Slavonskom Brodu, a ovogodišnja tema bila je posvećeni život u sinodalnoj crkvi, zajedništvo, sudjelovanje, poslanje. Sinodalnost nije jednostavna, znači to je način kako crkva hodi zajedno, ali sa uključenim mozgom i sa uključenim srcem. Znači kako razmišljamo, na koji način donosimo odluke, na koji način jedni s drugima komuniciramo, na koji način slavimo zajedništvo. Tako da sve to ipak uključuje i učenje. I inače, kao ljudi, mi znamo čuti, ali da bismo stvarno aktivno mogli slušati jedni druge, moramo to naučiti. Tako i ovdje. I da bismo slušali Duha Svetoga, moramo imati otvoreno i uho i srce i znati kako prepoznati njegov jezik. Razgovarati baš zato da nešto postignemo, da postignemo jedan rezultat, učinak, da nešto zajednički prepoznamo i da to zajedničko uđe u naše duše. Na takav način razgovarati, to traži vještinu. Tako su i ove godine teme redovničkih dana posvećene upravo umijeću razgovora, umijeću slušanja, umijeću zajedničkog razlučivanja, sve ono što nam je potreban instrumentari, metoda da bi se sinodalnost živjela. Nakon svete mise, sudionici su se uputili u dvoranu nadbiskupijskog doma gdje su nastavili s programom u duhu teme ovogodišnjeg redovničkog dana.